Svakim trenutkom postojanja, sat na hladnom bijelom zidu, daje do znanja kako je prethodni prošao uzalud. Danas sam se nakon ne znam koliko vremena probudio bez problema i gotovo da nisam ni pomislio na događaj. Koliko god da sam se prije trudio živjeti ne misleći na to, do sada nisam imao jači osjećaj od toga u duši koji bi ga prikrio. Vrijeme ne liječi rane, ljubav ih liječi. Nekom je bilo smiješno već govoriti ljubavi. Curu sam jučer vidio prvi put u životu. Ej, Monika, daj čekaj. Monika! Što? Daj zakač stakla. Što hoćeš? Ok, ovo baš nije najprijateljski. Gubi se. Ej, daj mi bar odgovor na pitanje. Koje je sad pitanje? A za kavu? Ti želiš sa mnom na kavu? Da. Ne. Dosadni kućanski poslovi. Dosadno buljenje u bilježnicu. Neprospavana noć. Jutro. Gledajući u ogledalo, vidim bolesnu tineđericu koju zaista nema pomoći. Sjetim se onog kretena od jučer. Nećemo valjda i danas gnjaviti. Kad pogledam ogledalo, vidim mamu, sestru. Zatvorim oči. Sjetim se Monike. Možda se i njoj dogodilo nešto užasno. Trebao bih pripaziti kako se ponašam. Ipak je ona jedina koju bi mogla shvatiti. Danas sam u školi opet pokušao stupiti u kontakt s Monikom. Želim joj pomoći. Vidim da je nešto muči, ali vjerovatno to žele zadržati za sebe. Ne krivim ju. Zašto bi nešto vjerovatno tako intimno podijela s potpunim strancem? Neprospavana noć, jutro. Ne. Profesor nam govori da danas nećemo imati zadnje 2 sata. To znači da ću 2 sata morati čekati autobus. Starci su na poslu. Nitko ne može doći po mene. Svaka osoba koja prođe pored mene gleda samo svoja posla. Svatko žuri s točke A na točku B. Njihov pogled je uzak. Ide samo svoj cilj, točku B. Nije im stalo do ljudi pokraj kojih prolaze. Nitko ne zastane na trenutak da pogleda oblake, da udahne zrak i opusti se. Kako onda čovjek može očekivati pomoć u ovakvom svijetu? Da se sada bacim sa vrha zgrade pred njih, shvatili bi to samo kao prepreku na njihovoj putanji do te proklete točke B. Da li bi se nečiji dan promijenio zbog toga? Da li bi zaboravio na prethodnu točku B i stvorio novu? Ili bi se putanja samo nijansirala, a u srži ostala ista?
Danas sam sreo Moniku u gradu i rekao sam joj za ono. Ni meni nije bilo lako u životu. Izgubio sam oca, majku i sestru. Što god da se dogodilo, bit će to lakše ako podijeliš to s nekim. Ne tičete se moj život, a sad odustani. Ne znam zašto. Obećao sam sam sebi da neću ljudi zamarati s tim. Ali ona, možda zaslužuje znati. Možda će joj to pomoći. Navečer sam razmišljala o tom razgovoru. Izgubio je obitelj i uspijevao se nositi s tim. Za to je potrebna snažna volja i vjera u druge. Ali što mu ja značim u životu? Zašto je tako uporan? Monika, daj stani. Monika. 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 Ne bi već jednom pusti na miru, koji je tvoj problem? Želim te samo bolje upoznati, kaj je to loše? Baš super, ništa od toga, sad nestani. Pa daj ne mogu vjerovati zašto se tako ponašaš. Već sam ti rekla, nije te briga. Daj se prestani ponašati kao glavni lik proklete tragedije, ne vrti sve oko tebe. Nemaš pravo ponašati se prema svima tako iz osobnih razloga. Ovo je nešto novo. Počeo je vikati na mene. Ako tako nastaviš, osjećaš poslije sama. A to je, vjerujem, i najveća bol koju možeš osjetiti. Osjećaš poslije sama. Možda to i želim. Osjećaj da nikom nisi potreban na ovom svijetu. Da se na nikog ne možeš sloniti. Usamljenost. To sam je pokušao objasniti. Doživio sam to. Bilo je tako bolno. Nisam htio da se ikad tako osjeća. Noć puna suza. Jutro.